Pa kad pričam s ljudima, malo ljudi me razumije, to je problem možda. Jer ja se izražavam jako čudno i svi govore ono, to je zato jer si umjetnik ovo ono, ali nije, nego drugčije vidim svijet. Svijet koji se krije iza svakog njegovog poteza kistom. Neka Tomislavova djela nastaju godinama. Imam neke koje 10 godina nisam završio, još stoje. Zato jer još nisam spreman ih završiti. A kad ih napokon završi, iz njih vrišti emocija, vrlo intimna, psihološka, duboka. Baš me ljudska psiha jako zanima. Ljudske emocije i nerazumijevanje ljudskih emocija me jako zanima od drugih ljudi. To me užasno frustrira i to je ono što pokušavam na slici svaki put iskazati da bi gledatelj koji gleda možda osjetio nešto. To mi je u stvari bit. Od svoje umjetnosti živi od kako je 2014. završio akademiju. Skromno kaže, ali živi. Izlaže u Hrvatskoj, a zadnjih nekoliko godina dosta i u inozemstvu. No slike s izložbi ne prodaju se lako. Ljudi najčešće kupuju, kaže, naručena djela, mahom portrete, no i u njima zadržava autentičnost. Svi govore, moraš raditi kompromis da bi uspio. A jednostavno ne mogu to napraviti nikako. Zato njegove slike plijene originalnošću i nekom dječjom radoznalošću. Vrlo ekspresivne, ja volim reći da su jako emotivne, meni. Pogotovo ta plava boja koja meni sugerira melankoliju, čistu. I to ne bilo kakva plava boja. Ovu posebnu nijansu smiješa, kaže i u snu. Nijansu plave koja miriše na mnoga djetinjstva. Ja se ko mali sjećam samo štrumfova kad sam gledao u 7, ne znam, prije dnevnika su bili. I ta plava boja je, ne znam, ta jedna polutirkizna plava koja me, ne znam, opsjeda praktički. I ja nju povezujem ne samo s djetinjstvom, nego i sa tom osjećajem te melankolije koja ja ne smatram lošim emocijom, nego pozitivnom emocijom koja te, ne znam, u zemlju, ajmo reći, da ne odletim. Nije depresija, nije sreća, nego onak nešto, jedna lijepa sredina gdje se ja osjećam ko doma. Doma gdje je okružen životinjama, ali i bajkovitim plavim bićima. U njegovoj ćete ih kolekciji vidjeti preko 700, skuplja ih od malena. Prvog mu je poklonio otac koji ga je čuvao još od kako je on bio dijete, a ostalo je povijest. Ti štrumfovi su u stvari u mojoj sobi, ko jedna slika, nešto što pogledam i ok, mogu razgovarati s njom, mogu se smiriti. A dijete u tebi čuje, to neću nikad izgubiti. Sačuvati jednu, to nešto istančano, nešto nevino. U ovom se fasciklu krije nova Tomislavova izložba. Radovi potpuno drukčiji od svega što je radio do sada. Radovi su crno-bijeli, plavo-bijeli, nema boje, nego više onak sve grafizam i tuš. U ovih je 70 crteža potpuno ogolio sebe. Nema štrumfova ni sanjive melankolije, samo surova stvarnost života. Počeo ih je slikati 2010. godine još dok je bio student. Pogođen majčinom teškom bolešću, slikao je svoj osobni dnevnik tuge. Tad su operacije počele mamine prve, ono, sa karcinomom i tih problema, to je hrpa bilo, ono, od crijeva do maternice, do sve je bilo, sve je prošlo, sve je karcinome, da bi na kraju, eto. To je vrlo bolno za gledati, jer imaš cijeli dnevnik događaja, ne znam, boli. Tomislavova majka nikada nije vidjela ove radove, nije ni znala da ih slika. Umrla je prije nego joj ih je uspio pokazati. Sad je godina dana od kad se to sve desilo, ja sam još uvijek cijeli, ono, tek sam počeo slikat nakon godinu dana u stvari. Godinu dana sam stajao, nisam mogao ništa. Odlasci psihoterapeutu pomogli su mu se vratiti u život. Ova izložba samo je mami u spomen. Neko ovo bude slavljenje njenog života. Tomislav izlazi pred druge, potpuno ogoljen. Svoju tugu, strah, ljubav, depresiju, sve im je na dlanu ponudio kroz ovih 70 radova. Mislim, meni je grozno to pokazati i ostalima, ja sam sad već, ali moram, mislim, moram zbog sebe, imam osjećaj, jednostavno to. Svatko će ovaj njegov dnevnik, kaže, doživjeti na svoj način, poistovjetiti se s dijelovima, emocijom, a on se nada da će mu to eksponiranje sebe donijeti duševni mir, konačno opraštanje s majkom. Volio bi da negdje iz kuta galerije ovo sve gleda i ona. A bilo bi emotivno, ja bi se rasplakao, vjerojatno ona bi vjerojatno bila isto sva emotivna, to bi skrivala dobro, koji uvijek, koji svaka mama, naravno, ali da.